Poštovani gledatelji, dobrodošli. Počinje dnevnik Osječke televizije. Evo naših najava. Centar Ivan Štark dobio 500 četvornih metara novog prostora za što je grad Osijek uložio nešto više od 4 milijuna kuna. Iduće godine osječkim bi ulicama mogli voziti električni autobusi. Bit će dio milijunskog ulaganja u modernizaciju osječkog prometa koji će obuhvaćati gradnju nove remize te tramvajsku prugu od Bikare do Zelenog polja. Osječko-baranjska županija financirala dogradnju Đakovačke osnovne škole Josipa Antuna Čolnića, dok je humanitarna udruga Svjetlost nakon 8 godina dobila svoje prostorije. Završena je dogradnja Centra za odgoj i obrazovanje Ivan Štark, a nešto više od 4 milijuna kuna uloženo je u izgradnju 500 četvornih metara nove zgrade, u kojoj će se omogućiti i znatno više terapijskog rada za djecu od 7. do 11. godine života. Od 2000. kada je centar otvoren u novoj zgradi do danas, broj korisnika se udvostručio, a povećao se i spektar oštećenja koja imaju korisnici ovog centra, pa je ova investicija realizirana u pravi trenutak. 2000. godine centar Ivan Štark otvoren je u novoj zgradi koja je uskoro postala premala. Broj korisnika se udvostručio, a povećao se i spektar oštećenja koje imaju korisnici ovog centra. Problem nedostatka prostora sada je riješen jer je centar dobio 500 četvornih metara novog prostora. Već nekoliko godina pojavila se potreba za proširenjem prostornih kapaciteta centra s obzirom da je u porastu broj učenika s teškoćama u razvoju. Mi ove godine skrbimo o 200 polaznika, imamo 32 razredna odjela, dakle sve su to onako veliki brojevi o kojima više u tim postojećim prostorima nismo mogli odgovarajuće i kvalitetno skrbiti. Grad je uložio negdje oko 4 milijuna kuna, ovaj prostor preko 500 kvadrata. Radili smo na tome da stvorimo bolje uvjete za djecu ovoga centra koji imaju poteškoće u razvoju. Mislim da na ovaj način stvaramo uvjete da bi oni mogli bolje se integrirati, socijalizirati i učiti ono što im dopuštaju njihove mogućnosti. Novi prostori znatno će olakšati radove ustanove u kojoj 62 djelatnika i 22 pomoćnika u nastavi obavljaju iznimno zahtjevan proces odgoja i obrazovanja. Prije svega ovdje će se odgajati, obrazovati i rehabilitirati djeca niže kronološke dobi od 7 do 11 godina, gdje uz odgojno-obrazovni rad možemo pružiti više terapijskog rada. Nakon što su građevinski radovi gotovi, slijedi uređenje učionica koje bi trebale biti spremne za nastavu po najvišim standardima. Osposobit ćemo opremiti senzoričku sobu, jednu manju kineziterapiju i više kabinetskog rada, dakle terapijskog rada, podrazumijeva se prije svega na fizioterapiju, na floor time, bazično-perceptivno-motoričke vještine, Montessori, pristup, tako da ćemo uz odgojno-obrazovni rad svakako veću pažnju dati terapijskom radu. No nije ovo jedina investicija koja bi trebala doprinijeti boljem radu ove ustanove. U dislociranoj jedinici ovoga centra u Brješću isto tako djeluje prostor koji je u dogradnji, koji financiramo zajedno i grad Osijek i Osječko-baranjska županija, ali isto tako i godišnje i jedni i drugi za rad onoga dislociranog dijela izdvajamo po 150 tisuća kuna. Dakle, drago mi je evo da će djeca imati značajno bolje i prostorne, ali i sve druge uvjete za rad, oni su to zaslužili. Grad je ovo učinio, evo na kraju mandata, dakle ovo nije priprema za kampanju, nego završetak jednog procesa, obveza da vidimo gdje smo utrošili novac, kako smo to odradili, izvođači su ovo napravili izvrsno, svi smo zadovoljni i stvorili smo bolje uvjete za učenje i razvoj naše djece. Sada je u planu i proširenje parkirališta u sam centar, kao i izgradnja novog pristupnog ulaza. Svega nas koji dan dijeli od objave pozivnog natječaja za nabavku novih niskopodnih vozila i proširenja infrastrukture u okviru 100 milijuna eura vrijednog projekta modernizacije GPP-a, financiranog u 100% iznosu europskim novcem. Već 2018. godine osječkim bi ulicama tako mogli voziti novi tramvaj i autobusi, a među njima bi mogao biti i električni autobus proizveden u Poljskoj, koji je javnosti predstavljen na trgu Ante Starčevića. Ursus City Smile danas vozi ulicama Varšave i drugih poljskih gradova. Odlikuje ga nulta emisija štetnih plinova, prostranost, udobna i nečujna vožnja. Ovaj električni autobus posljednje generacije uskoro bi se mogao naći i na osječkim ulicama. Autobus vam se relativno brzo otplati u svom održavanju i u radu u gradu, tako da u poljskim uvjetima koji su dosta slični,
po cijeni energenata hrvatskim uvjetima, možemo reći da kroz nekih 6 do 8 godina autobus je praktično otplaćen, bez obzira na to što kažem dva puta veću nabavnu cijenu danas. U GPP-u ozbiljno razmišljaju o nabavci električnih autobusa, jer već neko je vrijeme izvjesno kako će Europa s više od 100 milijuna eura financirati projekt modernizacije gradskog prijevoza putnika. Ovih dana očekujemo pozivni natječaj, ne javni nego pozivni, što znači da je sam projekt ocijenjen visoko i u Europskoj uniji. Negdje očekujemo da bi se tu apliciralo na razini od 150 do 170 milijuna i to nepovratnih sredstava. To znači sljedeće, da ćemo dobiti sredstva, kao što ste čuli, za kupovinu niskopodnih tramvaja, kupovinu niskopodnih autobusa i za proširenje infrastrukture. Mi ćemo pokušati kompletan vozni park obnoviti, znači u ovom slučaju nekakvih 22 za sada tramvaja, autobuse ćemo pokušati kompletno zanoviti. Mi trenutno imamo 38 vozila u našoj floti, pokušat ćemo što god je moguće više ovakvih tehnologija ubaciti u sustav javnog gradskog prijevoza i u konačnici kao završnu fazu je informatizacija putničkog informacijskog sustava i izgradnja nove remize. Što bi Osijek učinilo gradom s najmodernijim gradskim prijevozom u Hrvatskoj. No ni tu priči nije kraj, jer u tijeku su razgovori gradske uprave s Ministarstvom pomorstva, prometa i infrastrukture oko modela povezivanja tramvajskom prugom Bikare i Zelenog polja. Tamo je ranije predviđeno da bude nadvožnjak, međutim mi smo tražili da se izmijeni pravilnik u kojem će se omogućiti da na istoj razini, dakle da ne bude denivelacija, na istoj razini da je u prijelazu i željeznička pruga i tramvajska pruga, jer to bi smanjilo negdje za 30-40 milijuna cijelu investiciju, jer kad bi se radio nadvožnjak to je preko 50 milijuna kuna. Već početkom iduće godine osječkim bi ulicama mogli prometovati najmoderniji niskopodni autobusi, baš poput ovog predstavljenog na trgu Ante Starčevića, a modernizacija kompletnog GPP-a uz izgradnju nove remize trebala bi biti dovršena 2023. Osnovna škola Josipa Antuna Čolnića u Đakovu dobila je dvije nove prostorije ukupne veličine 208 četvornih metara. Riječ je o višenamjenskoj dvorani koju će koristiti za poludnevni boravak, a gornja prostorija prvenstveno će biti korištena za nastavu informatike. Investicija je vrijedna 1.100.000 kuna, a u potpunosti ju je pokrila Osječko-baranjska županija. Uz to, socijalna humanitarna udruga Svjetlost iz Đakova uselila je u svoje prve prostorije, iako postoje već 8 godina. Osnovnu školu Josipa Antuna Čolnića u Đakovu trenutačno pohađaju 532 učenika u 33 razredna odjela. U sve prostorije koje imaju i koriste postojala je jedna koja još od 70. godina prošlog stoljeća nije bila dovršena i već je predstavljala opasnost za djecu. Kako nije nikada završena, ona je propala, srušili smo je i izgradili, dogradili novi objekt, 208 kvadrata. Upravo smo obišli i dolju učionicu gdje je i učionica namijenjena za predškolu, produženi boravak i ovdje gore od svojih 70 kvadrata, dakle više namjenska, ali prije svega informatička učionica s obzirom da je i ova škola u projektu e-škole. Investicija je vrijedna 1.100.000 kuna, u potpunosti ju je pokrila Osječko-baranjska županija. U donjem dijelu je prostorija za produženi boravak djece, dakle, a u gornjem je više namjenska učionica koju ćemo koristiti za razne potrebe škole, sjednice, vijeća, aktive i samu nastavu. Produženi boravak namijenjen je djeci od 1. do 4. razreda, a ravnatelj očekuje da će zanimanje biti dobro. U razgovorima sa prvenstveno roditeljima djece koje se upisuju sada u prvi razred, računamo minimalno 20 djece da će biti korisnika toga prostora, što je za početak optimalno, a nakon toga očekujemo povećanje, ali mislimo da će i taj prostor novi biti roditeljima vrlo, vrlo privlačen. U školi uskoro planiraju i prelazak na jednosmjensku nastavu. Na drugome kraju Đakova još jedna lijepa priča dobila je nastavak. Riječ je o socijalno-humanitarnoj udruzi Svjetlost koja postoji 5 godina, ali nisu imali svoje prostorije. Ciljevi naše udruge su uglavnom pomaganje starih, siromašnih i nemoćnih usput i siromašnih obitelji. Osim obitelji koji su staračke i starci sami koji žive, znači izlazimo na teren, pomažemo, obilazimo, kupovine obavljamo, brinemo se o njihovim potrebama koje oni sami ne mogu obavljati. I sve to u početku radilo je samo 8 volonterki, sada ih je 28. U 2 godine smo imali na HZZO-u smo prošli projekat javni radovi. Znači svaka članica imala je 8 bakica, kako mi kažemo, naših didova, pa smo obilazili svakodnevno. Radi se o brojci skoro oko 100 staraca.
Na otvorenju prostorija u Frankopanskoj 32 članice su iskoristile prigodu i zahvalile i gradu i županiji na velikoj pomoći i podršci njihovom radu. Osječko-baranjska županija se isto uključuje ne samo u rad ove udruge, nego i svih drugih udruga koji slično djeluju, slično rade i pomažu drugima, ne samo starijim osobama, nego i djeci, odnosno svima onima kojima je pomoć u ovim dosta složenim socijalnim situacijama i socijalnom trenutku potrebna. Kao dar za useljenje, udruga je od županije dobila računalo. U nastavku izborni blok. Feričanci Donja Motičina dvije su male općine u našičkom kraju. Minimalni izvorni prihodi ne nude previše prostora za realizaciju većih projekata, ali načelnici tih općina za njih su 8 godina zasukali rukave i osigurali značajna europska državna i županijska sredstva te komunalno infrastrukturno podigli razinu života na tom području. Na predstojećim lokalnim izborima, uz podršku župana Vladimira Šišljagića i snage Slavonije i Baranje, Antun Glavaš i Željko Kovačević idu po svoj 3. mandat. Župan Vladimir Šišljagić i snaga Slavonije i Baranje u posjeti kolegama i simpatizerima iz našičkog kraja. Druženje je započelo u Vučjaku, malom mjestašcu u općini Feričanci, gdje se dovršava 120.000 kuna vrijedna nadogradnja društvenog doma. Dogovor kuću gradi. Ja sam svih 8 godina bio načelnik bez većine u vijeću. Drugim riječima, znači, morao se biti dobar da bi te ljudi prepoznali. Ja ne želim većinu ni u sljedećem mandatu, jer to je postrek da se nešto radi. Evo ovdje sad ovom pred ovim objektom kojim se nalazimo je dobra prilika kako, recimo, opozicija i vladajući rade. Pa ne čudi da je u posljednjih 8 godina proračun sa zatečenih 2,5 milijuna podignut na čak 10,7 milijuna kuna. Slična je situacija i u susjednoj općini Donja Motičina, gdje je načelnik Željko Kovačević u posljednjih 8 godina osigurao 25 milijuna kuna za kapitalne investicije. Toga svega ne bi bilo da nije Osječko-baranjske županije i našeg župana, ali zaista velike investicije. Ako mi znamo da je općina Donja Motičina ima 1.300.000 svoj izvorni proračun, a uložila 25 milijuna, onda znamo da su to ogromna sredstva Osječko-baranjske županije, ali isto tako EU fondova. Posljednja postaja ovog poslijepodnevnog druženja bile su Našice, gdje u utrku za gradonačelnika uz podršku brojnih stranaka, pa tako i snage Slavonije i Baranje, ulazi iskusni politički vuk. Za 4 godine mandata u županijskoj skupštini surađivao sam sa Vladimirom Šišljagićem, sa aktualnim županom. Ta suradnja je odlična, ja vjerujem da će ta suradnja biti u budućnosti takva, jer vjerujem da će on biti izabran za župana, a vjerujem da ću ja biti izabran za gradonačelnika. Snaga Slavonije i Baranje, obilazeći ova mjesta, nailazi na potporu ljudi naprosto iz razloga jer smo mi u svim tim mjestima, pa možemo reći, gotovo svakodnevno. Uvijek je u nekakvoj općini bilo posla, uvijek je to terenski jer je takva priroda posla, da naprosto ljudi znaju, vide, promatraju već 8 godina što, kako i na koji način se radi. Grad Osijek danas broji oko 1700 obrtnika, no iz godinu u godinu sve ih je manje, upozorili su kandidati stranke Desno za predstojeće lokalne izbore. Obrtništvo je dio osječke tradicije koju valja sačuvati, a spas vide u etičnoj banci, pojačanom subvencioniranju kamata na obrtničke kredite te snižavanju cijene zakupa gradskih poslovnih prostora. Jačanje obrtništva i srednjeg te malog poduzetništva uz razvoj kontinentalnog agrarnog turizma temelje gospodarskog napretka Osijeka i Osječko-baranjske županije, poručuju iz stranke Desno uz konkretne mjere koje bi, vjeruju, sačuvale postojećih 1700 osječkih obrta, ali i otvorile pokoji novi. Ono što za što ćemo se mi zalagati da paralelno sa etičnom bankom iz gradskog proračuna umjesto dosadašnjih 1% subvencioniranja kamate našim obrtnicima podignemo tu razinu na 2% kako bi dodatno još uložili u samo obrtništvo. Ono za što ćemo se zasigurno zalagati je to da ćemo smanjiti zakup poslovnih prostora. A dodatna mjera je zapravo povratak na politiku Ante Đapića iz vremena obnašanja gradonačelničke dužnosti, kada su osječki obrtnici u sklopu akcije Kupujmo Osječko imali priliku svake prve subote u mjesecu besplatno izložiti svoje proizvode. Ono što grad Osijek može napraviti, to je dakle prije svega katalogizirati opće kompletnu gradsku imovinu, jer kod nas je praktički još uvijek u našem gradu nema jasne slike što grad se uopće posjeduje, što sve ima, a ima jako puno. Dakle, kako bi se sva taj mrtvi kapital stavio u funkciju
korupciju. Na realizaciju silnih obećanja svih dosadašnjih vlada Slavonci i Baranci već predugo čekaju, pa Đapić, ako postane gradonačelnik, planira stvari preuzeti u svoje ruke. Dakle, grad Osijek mora biti investitor. Ja sam pokazao kad sam bio gradonačelnik da investicijama širenja tramvajske mreže i izgradnjom biciklističkih staza i brojnih drugih kapitalnih ulaganja, rješavanja velikih problema kojih imamo komunalni u gradu, kao što je na primjer Vinogradska ulica ili neki drugi projekti, problemi ili rješavanje divljih deponija, da je sve to u gospodarskoj konjunkturi vrlo bitan element. No zato je potrebna vizija, odgovornost i liderstvo, što Đapić vjeruje da je već pokazao kao gradonačelnik Osijeka i zato ne sumnja kako će građani 21. svibnja znati koga zaokružiti. Most nezavisnih lista predstavio je program i kandidate za gradsko vijeće grada Osijeka. Podršku Miroslavu Šimiću i njegovom timu dao je i saborski zastupnik Mosta i donedavni ministar unutarnjih poslova Vlaho Orepić. Predstavljen je i gospodarski program Mosta koji predviđa porezne olakšice te smanjenje komunalne naknade i doprinose za poduzetnike, a najavljeni su i novi projekti poput oživljavanja Osječke Kopike. S videom u kojem Vlaho Orepić, tada Mostov ministar unutarnjih poslova, iskazuje svoj stav i kaže ne premijeru Andreju Plenkoviću, započeo je predstavljanje svog programa i tima u utrci za mjesto osječkog gradonačelnika Mostov Miroslav Šimić. Uz poruku nemamo gazdu, podršku Šimiću i njegovom timu dao je i sam Vlaho Orepić. Tu sam zato što želim čvrsto podržati ljude koji su se usudili. Ljude koji su se usudili, to jest vas, moga Miru, njegovu ekipu, koji su usudili mijenjati mentalitet, ja ću reći, balkanskih grabežljivaca. Mostov kandidat za zamjenika gradonačelnika Željko Požega predstavio je gospodarski program, te najavio barem 4 puta veća ulaganja u gospodarstvo i to zbog ušteda u gradskim poduzećima. Osnovat ćemo poduzeće koje će objediniti sve zajedničke funkcije svih gradskih poduzeća, dakle nabava, javna nabava, računovodstvo, ljudski resursi itd., marketing, gdje ćemo postići velike uštede. Uvest ćemo kontroling službu koja će također kontrolirati sva poduzeća i napravi zapravo značajne uštede. Gospodarski program Mosta predviđa i porezne olakšice, smanjenje komunalne naknade i doprinosa za poduzetnike te stipendije za deficitarna zanimanja. Cilj Mosta je vraćanje nekadašnjeg sjaja Osijeku, a jedan od takvih projekata je revitalizacija Copacabane. Ono što je jako bitno je da u drugoj fazi na koju se namjerava preći odnosi se na revitalizaciju samog kompleksa gdje se trenutno nalaze bazeni. Bitno je za napomenuti dakle da bi realizacijom ovog projekta plaža na Dravi bila spojena sa bazenskim kompleksom. Dakle, građani bi bili u mogućnosti istovremeno koristiti oba ova sadržaja. Jedan od gorućih problema u Osijeku je iseljavanje, a sve mjere Mosta trebale bi zaustaviti taj negativan trend. Mi danas o iseljavanju nismo pričali, nego smo pričali o rješenju problema iseljavanja. To je broj jedan, da uredimo ekonomsko stanje tako što ćemo poticati gospodarstvo s konkretnim mjerama koje smo predstavili, i broj dva, uvođenje jedne društvene pravednosti koja u Osijeku nije prisutna, jer ne možete dobiti posao bez stranačke iskaznice. Mi smo ovdje najavili zapošljavanje isključivo preko javnih natječaja, od nižih radnih mjesta pa do članova uprave. Toliko u izbornome bloku. Đakovački maturanti odradili su generalnu probu kvadrilje, koju će u petak 19. svibnja odplesati i tako svečano obilježiti kraj srednjoškolskog obrazovanja. Ispred Đakovačke katedrale plesalo je 436 maturanata iz 3 srednje škole. Ovoga petka još će jedna generacija mladih obilježiti kraj svojega srednjoškolskog obrazovanja plesnim koracima francuskog dvorskog plesa. U isto vrijeme zaplesat će i osječki, valpovački, belomanastirski i našički maturanti, kao i đakovački, koji su odradili posljednju generalnu probu. Ovdje u Đakovu imam zadovoljstvo pozdraviti maturante, čestitati im na završenom školovanju, ali isto tako i biti upravo pred završetkom na ovom Strossmayerovom trgu, koji je gotovo kompletno obnovljen i gdje, dakle, maturanti, njih 433 iz 3 srednje škole u Đakovu, plešu kvadrilu. Generalna je proba i pripremaju se za 19. svibanj, kada će evo ovdje na ovom istom mjestu pokušati oboriti Guinnessov rekord, ne samo ovdje u Đakovu, nego i u ostalih 5 gradova gdje se u Osječko-baranjskoj županiji ona organizira. Ja se nadam da ćemo to pokušati uspjeti.
Ljudi iz organizacijskog tima nahvalili su mlade Đakovčane kako su dobro iskoristili vrijeme na probama i uvježbali ples. Župan ih je pozdravio, poželio puno sreće u daljem životu, ali se prisjetio i svojih maturantskih dana. U moje vrijeme taj dvorski ples se nije plesao, mi smo maturanti to obilježavali na drugačiji način. U društvu, druženjem do ranih jutarnjih sati, ali drugačije ples bio. Posljednjih 13 godina mlade se na području Osječko-baranjske županije u svijet odraslih ispraća organiziranim programom, čime je uvelike smanjen broj kako incidenata, tako i stradavanja. Nogometašice višestrukih prvakinja Hrvatske, ženski nogometni klub Osijek, na izuzetno su se dojmljiv način plasirale u novo finale Kupa Hrvatske, nakon što su u polufinalnom susretu protiv ekipe Agrama na njenom terenu u Zagrebu slavili s više nego uvjerljivih 12-0. Seriju pogodaka otvorila je osječka reprezentativka Joščak u 3. i 22. minuti, a do odmora je već bilo nedostižnih 5-0 za učenice trenera Zvonimira Kolaka. U nastavku su osječanke do vrha napunile mrežu Agrama, a pored Joščak 3 pogotka postigla je Andrelić, te još po 2 pogotka dodale su Čavić, Laslavić i Lojna. U finalu Kupa Hrvatske osječanke će se sastati s Trnavom, koja je u drugom polufinalnom susretu bila bolja od ekipe Pregrade. Osječanke su vrlo blizu novom osvajanju dvostruke domaće krune, naslova prvaki i osvajačica nacionalnog kupa. U srijedu nas očekuje pretežno sunčano i toplo vrijeme, no još uvijek ne i posve stabilno. U kopnenim će predjelima biti umjerenog sjeveroistočnog vjetra, jutarnje temperature od 9 do 13, dok će se dnevna u najtoplijem dijelu dana u unutrašnjosti Hrvatske kretati između 20 i 26 stupnjeva Celzijevih. U Dnevniku toliko, pozivamo vas da i u nastavku budete uz program Osječke televizije. Doviđenja.